Višegodišnja zavada obitelji Kamić i Raguš, koja je imala niz pravosudnih epiloga, inspekcijskih nalaza i policijskih izlazaka na teren, još nije pri kraju. Djelatnici PU Dubrovačko-neretvanske jutro su bili na ovoj lokaciji. Zato što gospoda familija Kamić ometaju posjed tvrtke Stan. Na koji način sve? Sjede sa stočićima na našem posjedu, neće da se maknu, to je bilo sinoća. Jutro su iznijeli cvijeće, graste, stolove, stolice, igračke, autiće. Tvrtka Stan spominje se u kontekstu izgradnje objekata u blizini samog Boninova i kuće obitelji Kamić, što iz tvrtke kategorički odbacuju. Izgradnja, što gospođa zove izgradnja, i obnavljanje derutnih prostora tvrtke. Dakle, nije potrebna građevinska dozvola za takve stvari? Točno tako. Rješenja izgleda nema na vidiku. Tu meni se para da tu nema rješenja, odnosno sud će morati donijeti rješenje. Obitelj Kamić oko ovog problema ima dijametralno suprotan stav koji potkrepljuju sudskim presudama. Pravomoćna sudska presuda. Po nalazu sudskog vještaka vidite, ovo tu pripada sve meni, ovo žuto, ovo je moja plinska boca, nogostup, vodomjer. Dobi devena pravosudna sudska presuda. Rješenje općinskog suda u Dubrovniku od 29.7. ove godine da se moraju obustavi svi radovi do daljnjega na česticama zgrada i zemljištu 1085/2 poduzeća Stan. Pitanje nužnosti imanja građevinske dozvole obitelj Kamić nalazi u dopisu resornog ministarstva. Nadzirana tvrtka Stan d.d. iz Dubrovnika nema zaposlenog radnika osim direktora Tihomira Ragnuža. Obnovljenom usmenom prijavom prijavljena je tvrtka da iz osnovne djelatnosti proizvodnja građevinske stolarije je izvršila promjenu djelatnosti unutar predmeta poslovanja od 30.10.14. godine u priprema hrane i pružanje usluga prehrane, pa time već duže vrijeme izvozi samostalno radove rekonstrukcije građevinskog prostora, radionice u prostore prenamjene djelatnosti. Zato trebaju građevinska dozvole, građevinski uvjeti. Rješenje ove situacije se ne nazire ni iz kuta obitelji Kamić. Državne institucije su napravile sve. Po meni je rješenje da, jer se miješa kao investitor, za jednu inspekciju je DD Stan, a za drugu inspekciju je Vinko Raguž, nekakvi njihovni interni ugovor, ja sam vam to pokazala, da shvate da ne mogu raditi suprotno zakonu. Pravosuđe i vještaci imat će, po svemu sudeći, još posla.